Gordana Gašparović SOS mama je od prvoga dana osnivanja dječjeg sela u Lekeniku. Odgojila je generacije mališana, danas odraslih ljudi, a nekoliko puta postala je SOS baka. Opredijeliti se za ulogu SOS mame prije 21 godinu nije joj bilo teško. Opredijelila sam se za jedan takav poziv zato što smatram da je to humano, da je to vrlo lijepo i kažem sve te godine nije mi žao. Jako sam zadovoljna što sam došla ovdje i što sam uspjela odgojiti generacije djece. Za razliku od SOS teta koje po potrebi pomažu u kući, SOS mama živi s djecom. Gordana se brine o 5 djece. Najmlađe ima 2, a najstarije 12 godina. Svaki dan je drugačiji, tako posebno. Ovo je jedan poseban život, znate, ovo je nešto. Ovo se ne može usporediti s nikakvim poslom. Ovo je naprosto način života, stil života. Iako svatko u kući ima svoju obvezu odraditi određene kućanske poslove, vremena za igru i učenje ima dovoljno. Slobodno vrijeme provodimo vani, učimo i tako dalje, ne znam. U slobodno vrijeme igram nogomet, nekad baš i ne igram nogomet, nekad znam voziti bicikl, rolace i tako. Se igra na igralište. Igra si se na igralište, ha? Čega se najviše voliš igrati, Damire? Puštače. U SOS dječjem selu Lekenik 16 je obiteljskih kuća u kojima je smješteno 69 djece. Svako kućanstvo funkcionira kao prava obitelj. Tradicionalne vrijednosti su nam jako bitne, a onda je to sustav i koji nešto više košta nego da je centralizirana kuhinja, centralizirana nabavka hrane, odjeće i svega ostaloga. SOS dječja sela u Hrvatskoj opstaju uz pomoć donatora, dobrih ljudi i sponzora bez kojih, kažu, ne bi ni mogli slaviti 21. rođendan u Lekeniku. U to ime hvala javnosti, hvala svim donatorima, sponzorima i ja ih molim stvarno da nam i nadalje pomažu, jer bez njihove pomoći mi ne bismo mogli skrbiti o djeci i mladima kojima je to potrebno. A rođendan su proslavili skromno, uz kulturno-umjetnički program, dječju predstavu Crvenkapica iz Lekenika i Vuk iz Siska, a potom i zajedničkim ručkom na otvorenom u središtu sela.